Ovo je prije svega bio jutros jedan iskren i dobar razgovor koji smo imali sa radnicima i hvala svim radnicima na razumijevanju i na strpljenju i što su bili stvarno iskreni i konstruktivni u tim razgovorima koje smo jutros vodili. Ono što je jasno iz tih razgovora je da se treba unaprijediti i uvjete rada i organizaciju rada i nema teme o kojoj nećemo razgovarati sa radnicima, ne samo u idućih mjesec dana, nego cijelo vrijeme. Ono što je dogovoreno, i ja sam pismeno to potpisao, je da se pet onih zahtjeva radnika odmah ispuni, a da se o ostalih šest razgovara počevši od sutra, ali u idućih mjesec dana, i da se vidi kako se u što većoj mogućoj mjeri tih šest zahtjeva može ispuniti. A da to ne bude neodrživo za Zagrebački holding i za Čistoću. Znači, to je naša iskrena namjena i želimo doista da su radnici Čistoće zadovoljni kako bi zapravo i grad bio čišći i kako bi mogli odraditi ovaj veliki posao koji je na njihovim leđima, posebice nakon novog sustava naplate odvoza. U tom smislu, evo, stvarno zahvaljujem svim radnicima na konstruktivnom razgovoru. Ono što je bila isto tako moj dio još dodatni pogodbe i dogovora jest da se ponudi da s njima danas izađem u odvoz, odnosno sakupljenje otpada, tako da zato sam tako odlučen. Ja sam na edukaciji kao pomoćni radnik i danas ću s njima nekoliko sati provesti zato da bi bolje razumio sve probleme s kojima se susreću. I tu ću isto tako pozvati građane na razumijevanje i bolje, ajmo reći, podržavanje pravila kako bi ovim radnicima isto posao biti lakše. Tako da evo, zato sam tako obučen i sljedećih nekoliko sati znam da je sjednica gradske skupštine, međutim ovo je jako bitno i onako oporba stalno ide s tim stankama i nikad ne počne sjednica prije 1-2 i sljedećih nekoliko sati ću provesti sa radnicima u odvozu, radit ću sve ono što mi je naravno dozvoljeno po zakonu. Radi sigurnosti na radu, neću moći raditi naravno sve poslove, ali ću raditi sve što mogu. Dok sam u ovoj edukaciji kao pomoćni radnik. Onih 100.000 eura dnevno što ste rekli koliko dođe štrajk, ko će to na kraju platiti? Znači ono što sam isto tako jasno potpisao da neće biti nikakvih sankcija za sve radnike koji su bili u nezakonitom štrajku. To je znači moj potpis je na tome. To sam obećao radnicima i to je već isporučeno i kao što ste vidjeli radnici su krenuli sa odvozom, idemo čistiti grad da ovo sve što se nagomilalo da se razriješi što brže roku. Molim još malo građane za strpljenje, trebat će nekog vremena da se to sve stabilizira i molim ih i inače da kažem da se što više drže pravila kako bi ovim ljudima posao bio lakši.